draga braćo, cijenjeni džemate, naš je život započeo davno u ezelu. Bili smo duša, nije bilo tijela. Allah Dželešanuhu nas je uobličio i ruha svoga u nas udahnuo. Evo nas na Dunjaluku. Ovdje smo sa zadaćom i ciljem jasnim. Dunjaluk nipošto nije i ne smije biti shvaćen kao mjesto gdje treba da se proživi, da se dani njegovi u igri i zabavi provedu. Od našeg opredjeljenja ovdje, od našeg izbora i načina života, ovisi i naš ukupan život, a taj je život vječnost. Allah Dželešanuhu je dunjalučka dobra po mudrosti svojoj i znanju svome razdijelio. I sve što nam je dao, dao nam je da nas iskuša kako ćemo s tim postupati, kako ćemo se s dunjalučkim dobrima obhoditi, hoćemo li se za ahiret pripremati. Od nas uzvišeni zahtijeva zadovoljstvo s dodijeljenim nam dunjalučkim dobrima. Ima ljudi koji mnoga dobra dunjalučka posjeduju, ali ne i zadovoljstvo. Ima ljudi koji i ne znaju koliko dunjalučkih dobara imaju, ali sretni nisu. Vjera je ka sreći put. Ko osvane tužan zbog dunjaluka, osvanuo je srdit na Allaha Dželešanuhu, opominje nas poslanik. Dunjalučka dobra sva imaju cijenu. Kupuju se i prodaju, iz ruke u ruku prelaze, ona nastaju i nestaju. I mi smo ovdje na svijetu ovome kratko i ne smijemo dopustiti da nas ljepote dunjalučke dobra njegova obuzmu, pa da se tužni zbog toga što nam nešto od dunjaluka dato nije budimo, da dan započinjemo ljutnjom na svevišnjega gospodara što je drugima dao, a nama nije. Ahiret je život stvarni, tako nas uči objava. Život dunjalučki uspjeha i padova je pun. Ovdje je za čovjeka i sreća i nesreća. Niko dunjalučkim putem ne prođe, a da kad-kad ne posrne i padne. Niko dunjaluk ne proživi, a da je neprekidno sretan. Ne proživi dunjalučki život niko, a da ga kad-kad tuga ne pohodi. Vjernik i sreću i nesreću, i tugu i radost prihvata i zna se s njima nositi. Poslanik Muhammed alejselam je rekao da je vjerniku uvijek dobro. Kad je sretan, zahvaljuje Allahu Dželešanuhu. A i tuga i nesreća kad ga pohode, zahvalan je opet, jer zna da je i jedno i drugo gospodara svevišnjeg odredba. Vjernik ne kuka, ne pada u očaj. Muhammed alejselam kaže, ko se žali na nevolju, on se tuži na svoga gospodara. Sve što te je zadesilo, nije te moglo zaobići. A što te zaobišlo, nije te moglo zadesiti. Eto, to vjernik zna. Zna i vjeruje šesti šart imanski i stanje svako prihvata. S njim se vjernički nosi, zahvaljujući milostivome gospodaru i utječući mu se od stanja stanovnika vatre. Allah Dželešanuhu je mogao ljudima dati da na dunjaluku opskrbu imaju bez truda i zalaganja. Ali kud bi čovjek sa toliko vremena slobodnog da raditi ne mora? Bog uzvišeni kaže da je dao ljudima opskrbu bez rada, lebe gav fil erdi, na zemlji bi bio nered. Allah Dželešanuhu je čovjeka stvorio da radi, omogućio mu da radi
i naredio mu da radi i k tomu još odredio je pravila po kojima će ta dunjalučka dobra sticati. Muhammed, alejhi selam, kaže: kome je sve jedno odakle mu dolazi opskrba, Allahu Dželešanuhu će biti sve jedno na koja će ga vrata u džehennem uvesti. Kome je sve jedno da li je to što jede, pije, oblači, u čemu stanuje, stekao na halal ili haram način, ko ne bdije nad tom opskrbom svojom, pitajući se da li je stečeno u skladu sa propisima uzvišene nam vjere, Bogu dragome će biti sve jedno na koja će ga džehennemska vrata u vječnu patnju uvesti. Na zemlji, ovdje na dunjaluku, nema bezgriješna čovjeka. Ani griješne Allah Dželešanuhu nije bez prilike ostavio. Svima on priliku pruža, obećavajući da će sve grijehe oprostiti osim nevjerovanja, osim širka. Iskreno pokajanje uslov je za to, a on uzvišeni voli one koji se kaju. Muhammed alejhi selam je i po stotinu puta dnevno istigfar činio. Allah Dželešanuhu zna da ćeš pogriješiti. On zna da ćeš se za strašću svojom kad-kad povesti. Zna da će u trenucima slabosti tvoje šejtan te zavesti, ali sve dok te grijeh steže u prsima izgubljen nisi, sve dok te grijeh kojeg si počinio rastuži i savjest te tvoja pritisne pa se nad počinjenim grijehom zamisliš, izgubljen nisi. Muhammed alejhi selam opominje: ko griješi smijući se, ući će u džehennem plačući. Ima ljudi koji su u grijehu ogrezli. Ima ljudi koji je savjest ne progoni. Oni se s vjerom i teubom ismijavaju, u susret sa svjetova gospodarom ne nadaju. O njima poslanik Muhammed alejhi selam u ovom hadisu zbori: oni ne vjeruju u susret sa svjetova gospodarom, dana konačnoga suda se ne boje. Oni ne vjeruju da smo mi bili duša bez tijela i da ćemo opet, kad uzvišeni proživi nas, biti duša i tijelo i da ćemo takvi svi u vječnost ukoračiti. Utječemo se Bogu od njihovog vječnog boravišta. Čovjek je duša i tijelo. Duši treba mir, nalazi ga u vjeri. Tijelo hoće zadovoljstvo. U tom našem tijelu stanuje prohtjev. Allah Dželešanuhu za taj prohtjev zna. On ga je u tijelo naše i usadio, a potom je odredio, granice postavio, unutar kojih taj prohtjev zadovoljiti možemo. Od roba svog traži da vjerom i razumom prohtjev strast svoju kontrolira, a Muhammed alejhi selam opominje: kome najpreče u dunjalučkom životu bude prohtjev u svom zadovoljiti, Allah Dželešanuhu će iz srca njegova strah od sudnjega dana otkloniti. Ima ljudi koji čitav dunjalučki život provedu tražeći samo i isključivo tijelu svome zadovoljstvu. Ima ljudi koji traže u ovom životu dunjalučkome zadovoljstva još. Oni ne nalaze zadovoljstvo u odricanju, u iftarskoj sofri, na primjer. Za njih nije zadovoljstvo usrećiti siromaha. Nije im zadovoljstvo da roditelji s njima zadovoljni budu. Nije im zadovoljstvo dijete svoje na seždi vidjeti. Ko dopusti da ga prohtjev i strast kroz život vodi? Ko dopusti da nad njim prohtjev njegov gospodari, na sudnjemu danu prestrašen će biti? O čovječe,
boj se dana sudnjega ovdje, pa ćeš kad tamo dođeš biti siguran, živjet ćeš u miru. Ima ljudi koji ne biraju sredstva kako da dođu do egzistencije, kako da se zbrinu, kako da do tih dunjalučkih dobara dođu o njima. Poslanik Muhammed alejselam kaže, ko se pred bogatašem ponizi zbog njegovog bogatstva, Allah Dželešanuhu će učiniti da mu neprekidno pred očima bude siromaštvo. Zar bi se ti, o mu'mine, ponizio zbog onoga što na tabut kad dođeš neće vrijediti ništa? Zar bi se ti, o najljepše Allahovo Dželešanuhu stvorenje, ponizio zbog jednoga ručka? Zar bi se ti, kojem su meleki seđdu učinili, ponizio, pohlepi dopustio da te u vječito siromaštvo odvede i u vječnu patnju smjesti? Poslanik Muhammed alejhiselam je rekao, ko bude tužan zbog dunjaluka, on se srdi na Allaha Dželešanuhu. Ko se tuži na nevolju, on se žali na svoga gospodara. Ko griješi smijući se, ući će u džehennem plačući. Kome je sve jedno odakle mu dolazi opskrba, Allahu Dželešanuhu će biti sve jedno na koja će ga vrata u džehennem uvesti. Ko se ponizi pred bogatašem, Allah Dželešanuhu će učiniti da mu pred očima vječno bude siromaštvo. Uzvišeni Bože, pomozi nas da ponosno, vjernički, tebi robujući, dunjalukom hodimo. Amin.